I evo nalazimo se kod izložbenog dijela gdje se prezentira firma Flame, Tako je, znači... Flame produktiraju, možete li nam ukratko objasniti o čemu se radi? Možemo, znači ovo danas što ćemo i vama demonstrirati je znači virtualni trening za vatrogasce. Oprema bi se znači sastojala od VR naočala, boce za kisik koje stvarne težine kao i stvarnosti, znači od pumpe za gašenje požara u kojoj se može osjetiti znači pritisak i maske koje bi vi stavili i sve bi to reagiralo kao da ste u stvarnome životu. Znači, ovdje možete vidjeti taj uvodni scenario, možete znači mijenjati jačine, koliki je pritisak u pumpi i na kraju ćete imati rezultate dobivene odmah na samome tabletu i instruktor može znači mijenjati sve pomoću tog tableta. Znači to služi za uvježbavanje, simulaciju, uvježbavanje gašenja požara u otvorenome, zatvorenome, bez obzira koji scenarij se izabere i težina i sve i onda se vatrogasci tako uvježbavaju. Tako je, znači možete napraviti bilo koji scenarij koji vi zapravo želite u životu. Bilo koja stvar, bilo koja zgrada, bilo koji brod, auto, to sve možete napraviti putem virtualne stvarnosti i trenirati na takvim scenarijima. Kolega, ready to go. Možete tamo vidjeti kako kolega namješta. To je scenarij, znači to vidimo sad u biti... Ovo je bilo kao počet, da, to je bilo kao prije početka scenarija, znači vatrogasna postaja. Dobro. I kolega, kako izgleda to? Odlično, dosta realno. Jel' tako? Dobro izgleda, a? Eto, pratit ćemo, da vidimo šta će se desiti. Znači, sada se naštelava scenario. Ovdje se radi o požaru jednoga bagera. U biti, to je vozilo kamion u nekom rudniku. I kreće se sa gašenjem. Tu se vidi mlaz vode. I kako vatrogasac znači može raditi i raspršeni i puni mlaz i protok vode, količinu protoka vode. Ajde malo raspršeni mlaz, tako, puni mlaz, odlično. And you can try to move forward as well. All right, you go. Čekamo drugi scenario. New scenario, all the same. Oh, aeroplane. Znači imamo gašenje aviona. Znači sljedeći scenario je gašenje požara na motora aviona. Da vidimo kako se kolega muči, pati. Znači kako ovdje vatrogasac pomiče mlaznicu, tako se na ekranu pokazuje mlaz i usmjerava se gdje gasi. This is only water now. Yeah, you can move, you can use teleport, whatever you want. Znači kad se vatrogasac želi primaknuti, tako se i na ekranu, zatim mlaz približava požaru.
Čak i pijena prikazuje na podu. Sad se uključio sa pjenom gasiš, jel? Da, sad je na podu se vidi. A, vidiš pjenu na podu. Now he make foam. Foam solution. Foam solution. Yeah, because foam is unique foam generator for foam. Yes. This is unfinished foam. Okay. This is through nozzle. I točno kako on upravlja sa mlazicom, mi na ekranu vidimo udarac i požar je ugašen. Bravo kolega. Yeah, and if you look around, you can see your results. So you Aha, sad može vidjeti rezultat, znači tu može vidjeti koliko je količina vode utrošena, koliko je vrijeme, 122 sekunde, znači točno može sam vidjeti na ekranu. Odlična stvar. I sa nama je Brezoveški kolega iz javne vatrogasne postrojbe grada Ivanić-Grada. Probali ste ovu simulaciju, da li nam možete nešto reći, kakvi utisak ste dobili nakon? Pa evo, simulator je dosta realan što se toga tiče, iznenađujuće čak da imaju i pritisak, simulaciju samog pritiska na mlazu. Mlaz je dosta direktan i dosta je precizan, dosta je dobra simulacija samog požara i tijek gašenja. Čuli smo da se može napraviti takva simulacija da vatrogasac zna ustupati nazad od straha, znači da mogu raditi da i zidovi se ruše i sve živo oko vas. To sad nismo probali, ali bilo bi interesantno što vi mislite da to ima. Pa bilo bi interesantno probati, ja sam do sada evo probao samo simulacije gašenja bez zvukovnih efekata, ali je dosta dobro bilo to, čak u jednom trenutku sam htio prići bliže požarištu, tako da je dosta dobar utisak samog simulatora i mislim da se u tom tijeku bi dalo razvijati dobro taj simulator i bio bi od koristi. Eto, hvala vam lijepo kolega i do sljedeće simulacije. Hvala. Pozdrav. Poštovanje, moje ime je Zvonimir Legimec, vlasnik sam firme Kyle Protection koja je osnovana 2015. godine. Firma je zamišljena da bude kao obiteljska, jer smo vlasnici supruga i ja. Djelatnost same firme znači oprema za vatrogasna oprema za zaštitu spašavanje i u ponudi od novome znači su i vatrogasna vozila. Ovdje možete vidjeti dio našeg asortimana, znači od osobne zaštitne opreme do raznih alata. Vidimo ovdje imate za električna vozila Da, nešto novo. Safety First, to je nešto novo na tržištu. Da, trenutno jedino rješenje za blokiranje vozila prilikom prometnih nesreća, znači da one ne mogu krenuti, da mogu vatrogasci odraditi svoje intervencije prilikom prometnih nesreća. Znači da sprečavaju, znači alat je namijenjen da spriječi pokretanje vozila prilikom radova, znači na samom vozilu. Ne? Dobro. Vidimo imate veliki izbor osobne zaštitne obuće, odjeće. Znači imamo u ponudi znači, renomiranog proizvođača od HX-a, VM-a, Brandbula, Askoja. Nešto novo su znači, zaštitna odjela isto koja se tamo desno nalaze, španjolskog proizvođača i Turi. Isto novo nešto na tržištu hrvatskome. Sredstva veze vidite tamo isto, ne. To smo snimili, vidjeli smo. Radnu odjeću. Recite koja Hajtera, to je novo na tržište ili? Pa nije novo, ima u Hrvatskoj, ali nam imamo novu ponudi naše, znači ne. Razni alati, kao već smo spomenuli, znači alate za tehničke, znači ovdje je jedan dio vezano za stabilizaciju vozila, nešto opreme za natjecanje, znači za djecu i za mladež, dio razni alati baterijski, oprema znači za vježbe, za simulacije raznih događaja, nesretnih događaja, znači lutke. Koliko kila lutka je ova? Znači ona je maksimalno kada se napuni može biti 80 kila. I ovdje ima prikazanu svoju dodatnu opremu, znači pruža i zvučni signalizaciju, znači javlja, znači unesrećena osoba se javlja, znači pruža mogućnosti toga, ne. Ima razne varijante, ovisno o ozljedi, ne. Znači radi simulaciju ozljede, ne. To ovdje dalje u nizu su znači natlačni ventilatori,
generator za pjenu. Znači ovdje imamo izloženu baterijsku verziju, jer znamo i da sve prelazi znači, na baterije, tako i Ramfan. Znači Ramfan je američki proizvođač ventilatora i on prelazi manje više kompletno na baterije. S tim da ima i benzinske motore i ventilatore na struju. Također imamo, ovdje su vam agregati za struju, znači austrijski proizvođač Mag Motore, znači profesionalni agregati. Ovdje su dvije verzije od 3,3 kW od 1,8 invertorski, s tim da, već sam napomenuo, uz vozila imamo znači i agregate, znači i u vozilima ide ono profesionalni pod DIN standardima, znači, ali njih sad ovdje trenutno nemamo. Odlično, lijepo bogat izložbeni štand i eto, želimo vam puno uspjeha u prodaji i hvala vam puno što radite na tome da opskrbite vatrogasni posao. Hvala vama. Lijep pozdrav. I ovo bi bilo sve što smo vam pripremili sa 16. po redu stručnog skupa vatrogasaca u Opatiji. Do sljedećeg gledanja, pozdrav od Croatian Firefighters YouTube channela i ovim putem vas pozivam da se pretplatite na kanal. Hvala još jednom, vidimo se do sljedećeg gledanja, pozdrav.